jedinom prostoru u kojem smo rođeni, u kojem žive naši preci i neka na otvorenju službenog dijela i pozdrava vama i hrvatskoj javnosti koja će imati priliku putem streama na društvenim mrežama pratiti ovaj veličanstveni skup, obrati se sa prigodnim riječima predsjednik stranke Mislav Kolačić. Mali, vi ne možete uspjeti, vas nema u nikakvim anketama, vi ne postojite. E, mi smo ti mali građani koji razmišljaju svojom dušom, svojim srcem, koje volimo svoje, a ne busamo se svaki dan. Mi postojimo, nas je puno. Mi smo građani koji volimo i cijenimo svoju prošlost, ali mi ne živimo u prošlosti. Mi živimo u sadašnjosti. Mi smo građani koji želimo živjeti u budućnosti. Mi smo građani koji želimo dobar život za sebe. Želimo pravdu za sebe i svoje sugrađane. Želimo bolji život za našu djecu. Ne želimo da nas stalno povijest vuče nazad. Poštujemo i cijenimo svoju povijest više od ičega. Oni prije nas su nam omogućili da živimo slobodno i mi im to nikada nećemo zaboraviti. Ali ovo je trenutak koje mi želimo promjene. Ne želimo mi promjene za 10 godina, želimo promjene odmah.